Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Cijene plina, nova sortirnica, korištenje sredstava Fonda solidarnosti. Teme su o kojima je bilo riječi na gradonačelnikovoj konferenciji. Glavna tema bilo je poskupljenje energenata, za koje Tomašević tvrdi kako grad i država moraju pronaći rješenje. 131 tisuća kuna. Toliko iznosi račun za plin za mjesec prosinac koji je dobio dom za djecu u Nazorovoj. Gradonačelnik ističe kako se radi o državnoj ustanovi, te da je to još jedan razlog zašto grad i država moraju pronaći rješenje. Bilo je pitanje gradskih vrtića, škola, bolnica. Naravno, to su sve gradske ustanove kojima je grad osnivač i tu pazimo da ne dođe do nikakvih udara što se tiče cijene plina i to je naša odgovornost iz te perspektive da taj udar apsorbiramo. Pučka kuhinja na Svetom Duhu prošlog je tjedna dobila račun od 25 tisuća kuna, što će se podmiriti iz gradskog proračuna. Mislim da se svi možemo složiti da je pučka kuhinja doista, da je prioritet u smislu da u ovakvoj krizi energenata dođe do bilo kakvih problema, da pučka kuhinja ne može funkcionirati. Mislim da je to nešto što je nedopustivo da se dogodi u Zagrebu. U Zagrebu za sad enormni rast cijena plina osjete poslovni korisnici, no od travnja to čeka i građane. Gradonačelnik se zato nada vladinom paketu mjera. U tom smislu isto tako smo i više puta isticali da treba ići sa paketima, ne samo sa ovim mjerama koje su za sve, poput smanjenja PDV-a i tako dalje, nego isto tako i sa voucherima, ali i sa paketima koji financijskim i svim drugim koji posebice adresiraju energetsko siromaštvo. Prošlog tjedna došlo je do prepucavanja gradonačelnika i ministra Ćorića, no to je sada iza prvog čovjeka metropole. Mislim da to sad prepucavanje nam neće nikom pomoći, nego trebamo vidjeti kako da zajedno nađemo rješenje koje će biti najmanje bolno, posebice u ovom trenutku za posebne korisnike, jer građani još uvijek nisu osjetili taj udar. Odgovarajući na pitanje o gradskoj plinari, Tomašević je istaknuo kako se traže rješenja koja nisu u vezi s državom, te dodao kako je očito da se radilo o nesavjesnom poslovanju. Nije na meni da to radim, nego je to naravno na upravi holdinga. Oni upravljaju Zagrebački holding grupom. U sklopu Zagrebačke holding grupe jedna od tvrtki kćeri je gradska plinara Zagreb Opskrba. Znate da imamo dvije gradske plinare i trenutno je, koliko znam, koliko sam informiran, je revizija i kontrola vezana za upravo poslovanje bivše uprave. Osim suradnje koja se tiče cijene energenata, grad i država surađivat će i oko sredstava Fonda solidarnosti za obnovu. Gledamo sada zajedno sa Ministarstvom prometa kako da ipak što više povučemo iz Fonda solidarnosti, posebice za prometnu i drugu infrastrukturu. A što se tiče škola, tu smo već rekli da negdje pola tog iznosa od 1.200.000.000 kuna, znači nešto manje od 600.000.000 kuna, se nadamo da bi mogli povući do lipnja ove godine. Do kraja ove ili početka iduće godine trebala bi početi gradnja sortirnice na Žitnjaku. Gdje će se sortirati svi suhi reciklanti, sve sirovine koje građani odvoje, po ovom novom modelu očekujem puno veće odvajanje otpada, što znači sva plastika, sav papir, sav metal, staklo, sve će se to odvajati u sortirnici u kojoj idemo u novu investiciju. Očekujemo da 2/3 te investicije pokrije se iz Nacionalnog plana oporavak i otpornost, da se i iz Fonda za zaštitu okoliša, a da onda 1/3 pokrije grad Zagreb te investicije. A do kraja mandata gradonačelnik planira zatvoriti odlagalište na Jakuševcu. U Hrvatskoj u posljednje 24 sata zabilježeno 7385 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a preminulo je 66 osoba. Na bolničkom liječenju su 2052 osobe, a od toga su 183 pacijenta na respiratoru. Broj aktivnih slučajeva zaraze u Hrvatskoj danas je 54773, a u samoizolaciji je trenutno 28890 osoba. Ispred sjedišta Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo u Zagrebu te u drugim gradovima održan je prosvjed protiv COVID mjera i obveznog testiranja školske djece, s kojeg je 100-tinjak okupljenih poslalo poruku "Dosta je terora nad djecom". Roditelji, aktivisti, ali i profesori te učitelji, zajedno ujedinjeni, prosvjedovali su danas ispred Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo na čijem čelu je Krunoslav Capak. Potaknuti najnovijom najavom vladajuće elite oko početka masovnog testiranja djece.
Vi ste majka? Jesam. Musim pitati za koliko djece imate godine? Šestoro. Šestoro djece imate? Da, da. Kako vi gledate kao majka šestoro djece na ovo što se događa? Pa jednostavno, evo, da mi je to neko rekao prije par godina će se to dešavati, ja bih rekla onako suludo, jednostavno suludo, samo što smo mi sad već pomalo se onako privikamo na te neke stvari, ali ono kad čovjek malo zastane i razmišlja o tome, ne, jednostavno nenormalno kako nam se eto prava oduzimaju korak po korak. Ja sam plakala sada. Imam unučicu, imam kćerku, zeta. Ja se za njih dođem ovdje boriti. Prisutna sam. Rekli ste da ste plakali kad u tom kontekstu ovo najavljeno masovno testiranje djece. To je strašno. Pa vidite šta smo došli, nema odgovora. No ispred Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo prosvjedovali su danas i mnogi učitelji, odnosno profesori. Zovem se Jelena, profesor sam tjelesnog, radim u osnovnoj školi Vjenceslava Novaka u Zagrebu. Došla sam podržati ovaj prosvjed. Došla sam na kratko jer u 11.25 mi počinje nastava. Inače sam majka dvoje djece i apsolutno sam za ne cijepljenje djece. Možete nama raditi što želite, ali nemojte nam dirati djecu. Jedan sam od rijetkih vjerojatno profesora koji baš ne dam djeci kad idu na moju nastavu da nose maske. Smatramo da je zadnji trenutak, dakle crvena linija obrane, naša djeca, i nećemo dozvoliti da ih testiraju. Tako je! Molim vas, glasno pokažimo što mislimo o tome. Ne damo vam djecu, ne damo vam djecu. Ne damo vam djecu, ne damo vam djecu, ne damo vam djecu, ne damo vam djecu, ne damo vam djecu. Ja imam jednu moju prvašicu, tu je negdje među vama, imam jednog malog zmaja koji će biti prvašić u 9. mjesecu. Nema šanse, nema šanse. Niko neće njihovim glavama sa nikakvim štapićem prići dok god sam ja živ. Ljudi, ja sam doveden u situaciju ono što oni ne shvaćaju je da sam ja doveden u situaciju da ja imam sve manje i manje toga za izgubit. Dakle, uzeli su mi radno mjesto, uzeli su mi plaću, blokirali su me, ovršili su me, uzeli su mi sva moguća prava i nemam više šta izgubiti. Rijetki saborski ili gradski zastupnici jutros na susnježici sa prosvjednicima. Što mislite zašto druge političke opcije nisu ovdje? Pa nisu ovdje zato što su prvenstveno očigledno izgubili interes za ovu temu, zato što u Hrvatskoj svaka tema traje 3 dana. Epidemija, vidimo, polako njenjava, prelazi u potpuno bezopasni oblik i vjerojatno političari, oni dnevni političari pogotovo, koji nemaju izraženu konzistenciju u mišljenju i da drže do određenog stava nego do određenih tema, smatraju da to više nije tema na koje mogu kupiti puno političkih bodova. Potresi, pandemija, ekonomske posljedice pandemije poput gubitka posla. Sve to utjecalo je na mentalno zdravlje građana. Kako bi pomoć mogli zatražiti na jednom mjestu koje objedinjuje mnoštvo informacija, pokrenut je portal Mentalno zdravlje. Na portalu Mentalno zdravlje građani mogu pronaći informacije o tome gdje mogu potražiti pomoć i podršku i kakva je dostupnost službi za mentalno zdravlje. Živimo u doba kada smo radi očuvanja fizičkog zdravlja na neki način doveli u rizik ono mentalno zdravlje i čini mi se zapravo da je iz tog razloga važnost ovog portala mjesta gdje možemo 24 sata dobiti niz informacija, vidjeli smo i kvartovskih i onih koji nam mogu dati odgovore na neka pitanja i zapravo nas uputiti na mjesta gdje možemo potražiti pomoć. Kakvo je stanje ovo pandemijsko vrijeme, dobro zna potpredsjednica Gradske skupštine Ivana Kekin, koja je inače i psihijatrica.
I istraživanja pokazuju i iskustva i moja i mojih kolega zapravo da ta vrsta potrebe za tom vrstom skrbi samo raste i pogotovo kod djece i mladih i da trenutni kapaciteti zapravo te potrebe, na te potrebe ne odgovaraju. Evo ja mogu reći iz dakle, kuće iz koje ja dolazim, dakle na KBC-u i dalje prostore klinike za psihijatriju nažalost ispunjavaju COVID odjeli i dalje naši kolege psihijatri su prečesto ulogama pulmologa i infektologa silom prilika jer pandemija ne jenjava. I ono što znamo je da zapravo rastu gotovo svi poremećaji iz anksiozno-depresivnog spektra kroz cijelu populaciju sa naglaskom na najveće pogoršanje kod djece i mladih i sa dosta velikim pogoršanjem u gerijatrijskoj populaciji koja je ono pod značajnim strepnjama i tako dalje. Nešto manje rastu ove neke poremećaje iz recimo poremećaje iz schizofrenog spektra i tako dalje. Oni su obično stabilni, između ostalog zato što imaju možda značajniju biološku komponentu, recimo to tako. Ovakve i slične projekte i dalje će podržavati grad, koji je u ovoj godini izdvojio 800.000 kuna više za Centar za zdravlje mladih. Ono što je svakako nama kao gradskoj vlasti u Zagrebu jako bitno je mentalno zdravlje. O tome smo jako puno govorili i u predizborno vrijeme. I ono što isto tako mogu reći jest da sve ono što smo i rekli da vrijedi i da je dobro u gradu Zagrebu, da ćemo takve inicijative ne samo nastaviti, nego da ćemo ih ojačati i unaprijediti. Centar za zdravlje mladih je jedan od takvih projekata. Ja sam još kao zastupnik u gradskoj skupštini, oporbeni zastupnik, a često zapravo i hvalio taj projekt. Hrvatske građane koji rade u državama Europske unije s prijavljenim boravištem i plaćanjem poreza u tim državama, naša porezna uprava nastoji dodatno oporezivati. Izgleda kako se porezna uprava trudi zauvijek otjerati Hrvate koji rade vani. Dvostruko oporezivanje, jednostavnim rječnikom rečeno, nastaje kada isti porezni obveznik za isti predmet oporezivanja plati porez, ali u dvije različite države. A to našu demografski opustošenu zemlju može dovesti u probleme. Barem tako misli naš sugovornik, profesor Boris Podobnik. Ja osnovno mislim da bi, na primjer, upravo ovo dvostruko oporezivanje moglo dovesti do vrlo intenzivne emigracije. Drugim riječima, ne vidim nešto naročito pozitivno, ali nešto negativno vidim. Znači, osim pojačane emigracije, moglo bi doći i do smanjenja BDP-a, zbog toga što jednostavno građanin koji je živio, radio jako dugo u Njemačkoj i onda odlučio, recimo, 20-30 godina mirovine provesti u Hrvatskoj, taj čovjek je potrošač u Hrvatskoj. I samim time što je potrošač u Hrvatskoj, on kroz tu potrošnju je trebao plaćati PDV Hrvatskoj. I sad ne vidim razloga zašto bi uz to plaćanje PDV-a morao plaćati nešto dodatno. Posebno zato što građanin Europe može slobodno birati zemlju u kojoj će živjeti. A definitivno mislim da bi ova odluka mogla dovesti do toga da mnogi koji su htjeli živjeti u Hrvatskoj će odlučiti živjeti u Njemačkoj, Austriji ili u nekoj drugoj zemlji koja je ipak puno uređenija zemlja. Naravno, moglo bi se dogoditi i to da oni koji iskorištavaju prednost života u pograničnom području pa rade u susjednim državama, žive u Hrvatskoj, trajno odsele. Nema razloga zašto bi oni baš poželjeli živjeti u Hrvatskoj ako moraju plaćati strahovito velike namete. Ako ste recimo živjeli 20-30 godina u Sloveniji ili Austriji, vi možete i cijeli život, dakle, i svoju mirovinu provesti u Austriji. Problem je upravo Hrvatska, što Hrvatska ne vidi da svaki čovjek danas može birati gdje će živjeti. I samim time, ako mu vi oduzimate nešto što on smatra da pripada samo njemu, on će jednostavno odlučiti živjeti vani. Posebno zato što danas patriotizam u Europi nema neku ulogu kako je nekad imao. I samim tim ne možete na patriotizam hvatati ljude, mi možete samo na novac. A o problemima oko dvostrukog oporezivanja razgovaramo i s pravnikom Filipom Galićem. Gospodine Galiću, dobro večer, dobrodošli u ZIP. Dobro večer. Evo, možemo zapravo ovako reći, porezna uprava goni iseljenike koji porezi ovako plaćaju u inozemstvu. Ima li to pravne osnove i što je s ugovorima o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja? Hrvatska je zapravo sa svim ili gotovo svim državama Europske unije i Europe sklopila sporazume kojima se nastoji izbjeći dvostruko oporezivanje. Ono se primarno odnosi na oporezivanje dohotka i imovine. Tako da moram priznati da mi u ovom trenutku još zapravo ne znamo pravnu osnovu temeljem koje bi Republika Hrvatska išla
pod navodnicima, ganjati naše iseljenike. Za sada imamo samo medijske špekulacije koje su eto, takve kakve jesu. Navodno da se spominje da je sporan period od 2016. godine do 2021. godine. Doista, evo, moramo vidjeti kakvo će biti očitovanje porezne uprave u tom kontekstu, jer, ponavljam, znači, radnici koji rade u inozemstvu, Austriji, Njemačkoj, Švicarskoj, Sloveniji, Mađarskoj, nebitno gdje, i ako oni tamo plaćaju porez, znači oni su pod dosta izdašnim uvjetima automatski oslobođeni tog oporezivanja u Republici Hrvatskoj. Uostalom, na kraju dana to je cijela svrha tih međunarodnih sporazuma. Aktualna tema je i zapravo brisanje iseljenika iz evidencije HZZO-a. Ministar Beroš nedavno najavio da bi se najmanje 300.000 ljudi moglo izbrisati. Dakle, to su ljudi koji također žive vani i dalje su ovdje plaćaju osiguranje. Ako su oni hrvatski državljani i plaćaju osiguranje, imaju li oni pravo na liječenje u Hrvatskoj? Ako nemaju, zašto nemaju? Ako oni imaju status osiguranika po odredbama Zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju, ja doista ne vidim onda zbog čega bi se njima na bilo koji način ukidalo pravo na zdravstveno osiguranje. Tu treba također uzeti u obzir jednu odredbu Zakona o zdravstvenom osiguranju koji kaže da ako netko i radi vani, ali on i dalje ima prebivalište ili prijavljeno boravište u Republici Hrvatskoj, on znači je normalno osiguranik po pozitivnim hrvatskim propisima o zdravstvenom osiguranju. To što ministar Beroš najavljuje bi zahtijevalo također i dosta velike izmjene Zakona o zdravstvenom osiguranju, što je sad isto pitanje u kojoj će mjeri se dakle moći provesti obzirom na cjelokupnu halabuku koja će se dići. Mislim, mi pričamo o jako velikom broju ljudi. Govorimo o 300.000 osoba. Međutim, treba isto tako uzeti u obzir da nisu svi oni ti koji koriste zapravo zdravstvene usluge, jer oni koji su trajnije naseljeni u inozemstvu, u principu primaju ili su recimo tamo čak osigurani, oni dolaze ovdje koristiti primarno privatne zdravstvene usluge, a ne javno zdravstvene usluge. No, međutim, opet ponavljam, za to će se trebati provesti jedna puno šira rasprava od ovoga što se samo eto paušalno najavljuje u medijima. Morat će se poštovati zakonodavna procedura, morat će se ići u izmjene zakona, to je ostalom i sam ministar Beroćin mi se bio najavio, barem tako pisalo u nekim medijima. I stoga isto ostaje za vidjeti hoće li se uopće ta ideja moći sprovesti u djelo. Ako se i provede, to će potrati neko vrijeme. Pa, gotovo sigurno to neće ići preko noći, mislim. Već, ako su već sad, pod navodnicima, probni baloni pušteni, zaočekivati je da će tu biti velikog otpora građana. Ono što je, naravno, ključno za istaknuti je da se i po pitanju zdravstvenog osiguranja, ali i po pitanju ovoga oporezivanja rada u inozemstvu, se zapravo šalje jedna jako, jako loša poruka svima koji su otišli, pod navodnicima, trbuhom za kruhom u inozemstvo raditi, jer ovdje naprosto nisu imali prilike. Sada se njima na neki način daje do znanja da oni zapravo nisu više poželjni u Hrvatskoj. S jedne strane im se daje do znanja da nisu poželjni u Hrvatskoj, s druge strane pripremaju se ove demografske mjere koje je predstavljao premijer Plenković, 200.000 kuna da se vrate u Hrvatsku. Pa, to je kontradiktorno samo jedno sa drugim. Mislim, svaka čast na novcima, ali prvo za početak taj novac u razdoblju rekordne inflacije treba od nekuda naštancati. Ja se ispričavam na možda malo grubljem terminu, ali radi se jednostavno o tome da novac takav ne postoji trenutno. To je jedna stvar. A druga stvar, vi čak i sa tim iznosom teško da možete vi motivirati ljude koji tamo, koji su, ipak žive u uređenijim zemljama i uređenijim sustavima, prvenstveno pravosudnim sustavima, sustavima gdje se prava i obveze ipak puno više poštuju nego generalno gledano kod nas. Teško da će samo taj iznos, ta mjera populacijske politike biti dovoljna da nekoga zainteresira za povratak kući. Moramo se osvrnuti i na ovo oporezivanje inozemnih mirovina koje se već oporezuju u matičnoj državi Mirovinskog fonda. To je uveo sadašnji predsjednik, sadašnji premijer Milanović. Koliko je to zapravo pošteno za naše građane koji su evo radili vani, ali te mirovine troše kod nas, kupovali su nekretnine kod nas? Nije pošteno. Nije pošteno primarno iz razloga što Republika Hrvatska je u tim svim ugovorima o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja sa mnogim državama članicama Europske unije sklopila takve sporazume gdje Republika Hrvatska zapravo ima pravo oporezivati mirovine jer ih ona tretira kao dohodak od nesamostalnog rada i ona automatski onda time uzima za, kažem, brojne države. Za određene države postoje određene iznimke, ali suštinski gledano
RH je ta koja u biti je glavna u oporezivanju. I to je na neki način isto tako jedna velika, pod navodnicima, zahvala svima koji su otišli prije dosta godina u inozemstvo, tamo proveli svoj određeni životni vijek, vratili se nazad u Republiku Hrvatsku, žele tu trošiti novce, a zapravo sve što ih dočekuje su porezne škare. Hoće li ove sve odredbe i zakoni utjecati na to da se ljudi u potpunosti odjavljuju i možda i u većem broju odlaze iz Hrvatske? Ne vjerujem da će dovesti do toga da brojnije ljudi odlaze iz Hrvatske, ali sigurno će služiti kao demotivirajući faktor za one koji bi se eventualno htjeli vratiti. Mi sad živimo u jednim vrlo specifičnim vremenima. Na zapadu isto nije baš sad u smislu određenih ljudskih prava i sloboda toliko bajno kao što se to do ne tako davno prezentiralo. Tako da je vjerojatnije da će mnogi htjeti se vratiti, da imaju inicijativu vratiti se, no međutim ovakvi potezi definitivno ne idu u prilog tome da oni doista i učine taj korak. Dobro, evo gospodine Galiću, hvala vam puno na gostovanju. Raspravili smo ovo dvostruko oporezivanje, pa kad dobijemo neku službenu potvrdu, zvaćemo vas opet da prokomentiramo. Hvala puno. A mi nastavljamo dalje. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović je sa suprugom Sanjom Musić-Milanović obišao izložbu Kopač postavljenu u Meštrovićevu paviljonu. Nakon toga, naravno, odgovarao je na pitanja novinara o Banožiću Ukrajini zviždačima. Pogledajmo. Predsjednik je novinarima objasnio i zašto se danas nije sastao s ministrom obrane Velike Britanije, te komentirao odnos te zemlje prema Ukrajini. Vrlo neodgovorna politička pozicija. Ne mislim da je ministar došao ovdje u Zagreb zbog toga, došao jer je planirao ranije. Dakle, to je potpuno slučajnost. Ne nalazim se s ministrima obrane osim velesila koji nisu dolazili u Zagreb, a Velika Britanija je izašla iz Europske unije. Što je u mojim očima daje puno manje značaj nego što je imala ranije. Dakle, ona je članica NATO-a, ima trenutno ozbiljnu političku krizu u vlastitoj državi, premijer sjedi na nekoj vrsti političke tempirane bombe i sve ovo što radi u velikoj mjeri je, u najvećoj mjeri je motivirano njegovom unutrašnjom političkom situacijom. To je to. Dakle, Ukrajina se neće usrećiti ako bude slušala trenutno aktualni London. Guraju ih u vrlo opasnu avanturu i to je predsjednik Zelenski shvatio. I zadnjih dana ono što čujem iz Kijeva je vrlo razumno i odgovorno prema vlastitoj državi, za razliku od nekih ranijih vremena. A Velika Britanija neka pošalje još 1000 vojnika u Estoniju, na čijoj granici nisu ruski vojnici, mada su na ruskoj granici, i bit će uvijek, i to nije sjajna pozicija, ali tako je, ali dovoditi Ukrajinu u takvu vrstu zablude, huškati ih na neki način, to rade cijelo vrijeme neki, i držati je taocem odnosa Londona koji je postao ipak sila drugog reda i Washingtona, a zemlja stagnira, ne napreduje prema Europskoj uniji, što je obećano i što je treba dati. Dakle, u tom smislu ja sam ukrajinski prijatelj, ali ne u smislu da se jednu državu koja je slaba i 1000 puta slabija od Rusije vojno, uopće dovodi u iluziju da se to može riješiti sa nekakvih 5 aviona oružja. Dakle, ne želim da pogine niti jedan Ukrajinac, niti Rus nakon toga, a Hrvati nema šanse. Ponovno je naglasio kako hrvatski vojnici neće ići u Ukrajinu, a naravno nije propustio komentirati poziciju premijera Andreja Plenkovića i ministra Marija Banožića o ovoj situaciji. Ja sam hrvatski predsjednik i ovo što sam rekao zadnjih dana, iza toga stojim, to se komentiralo u Kijevu i u Moskvi i ne dalje. I neće dalje. A hrvatska sramota, predvođena Plenkovićem, korumpiranom vlašću, duboko korumpiranom, iz dana u dan to gledamo, Marijom Banožićem, ministrom državne imovine, pa onda obrane, to je hrvatski problem, ne Ukrajina. Na pitanje o zviždačici Maji Đerek, koju je ministar Banožić posprdno nazvao zviždaljkom, kaže kako se to sigurno smišljalo najmanje 3 sata. To je posao za DORH i to ozbiljan posao. Ti navodi koje si je gospođa dala za trud napisati i odnijeti u DORH su nešto čemu treba naprosto posvetiti pažnju i vidjeti tko tu govori istinu. Ako je pola onoga što je ona rekla istina, to je razlog za pad vlade. Ako je pola onoga što je rekla istina. Nakon još jedne poslanice predsjednika Milanovića slijede vijesti iz okolnih županija.
Pletenje cekera od komušine kukuruza stoljetna je vještina i tradicija žena ruralnih prostora u Hrvatskoj. Za njegovu izradu koristi se ekološki prirodni materijal komušina, koja je biološki ostatak u poljoprivrednoj proizvodnji. Autorica dizajna Mina Petra oblikovala je ceker kao ekološki uporabni suvenir s motivima narodnih nošnji. Vrijednost cekera kao uporabnog suvenira potvrđuju priznanja i nagrade. Zlatna medalja na prvom salonu inovacije u Bjelovaru, Grand Prix i prva nagrada izložbe suvenira Kvarner Expo u Opatiji. Priznanje suncokret ruralnog turizma, Zagreb 2020. Na izradi suvenira cekera sudjeluju udruge, narodi, umjetnici i obiteljska gospodarstva s područja cijele Hrvatske. Na taj način ostvaruju korisne zadaće i ciljeve očuvanja i promicanja poljoprivrede, vrijednosti ruralnih prostora, kulturne baštine, rukotvorstva, malog ženskog socijalnog poduzetništva i turističke ponude. Uz potporu Ministarstva poljoprivrede Republike Hrvatske projekt ostvaruje udruga Hrvatska kuća. Izložba je dio projekta očuvanja i promicanja tradicije izrade cekera od kukuruzne komušine sa ciljem promicanja poljoprivrede, vrijednosti ruralnog prostora i kulturne baštine Republike Hrvatske. Otvoreno za posjetitelje od 1. do 28. veljače 2022. godine. Radnim danom od 10 do 17 sati, uz obaveznu najavu i dogovor, te pridržavanje mjera epidemiološke zaštite. Sala Land više ne postoji, tvrtka je otišla u stečaj, a svi zaposlenici dobili su otkaz, oglasio se Zlatko Salaj. A to je potvrdio i Marinko Jukić, koji je jedan od suvlasnika tvrtke. Tvrtka ide u stečaj jer je gospodin Zlatko Sala jednostavno prekinuo ugovor o najmu. Zbog korone nisu imali u dvije godine ni jednu priredbu, što se odrazilo na njihovo poslovanje. Marinko Jukić duboko je razočaran ovakvim krajem suradnje i tim više jer je osobno sa Saleom nije niti razgovarao i nada se kako će ipak uspjeti sve na kraju riješiti. U Sisku je utorak obilježen kraj projekta Unapređenje komunalne infrastrukture poslovne zone, čija je ukupna vrijednost 4,2 miliona kuna, kojom je komunalna zona Sisak na sjeverozapadnom ulazu u gradu dobila novu vizuru i sadržaje. Riječ je o ulaganju u izgradnju prometnice s komunalnom i energetskom infrastrukturom, parkirnih mjesta te aktivnostima promidžbe i vidljivosti. Od ukupne vrijednosti gradu Sisku su dodijeljena bespovratna sredstva u iznosu od 2,7 milijuna kuna u okviru projekta Razvoj infrastrukture poduzetničkih zona, financiranog iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Komunalna zona smještena je u sjeverozapadni ulaz u Sisak između velikih stambenih četvrti, riječne luke, robnog i carinskog terminala kao i glavnog gradskog kolodvora. Tu je sjedište nekoliko važnih poduzeća proizvodne i prodajne djelatnosti, a također nudi usluge Hrvatske pošte i Centra za vozila Hrvatske. Ukupna površina zone je 19,9 hektara, podijeljena je na 37 parcela, a u zoni djeluje više od 20 poslovnih subjekata. Državni hidrometeorološki zavod za večeras izdao upozorenje za područje Velebitskog kanala te srednje i južne Dalmacije. Također izdao i narančasto upozorenje za Splitsku i Dubrovačku regiju te Kvarner i Kvarnerić. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje sutra. U noći i ujutru Zagrebu nas očekuje oblačnije vrijeme uz mogućnost slabih oborina. Zatim uglavnom suho i barem djelomice sunčano. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i zapadni, od sredine dana većinom umjeren sjeverozapadni i sjeverni. Najniža jutarnja temperatura između minus 2 i 1, a najviša dnevna od 10 do 13 stupnjeva. Na Jadranu pretežno sunčano, ponegdje s umjerenom naoblakom. U unutrašnjosti djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, a mjestimice može biti slabih oborina na granici snijega i kiše, mirovatnijih na istoku. Vjetar slab i umjeren zapadni i sjeverozapadni u sjevernim i istočnim predjelima te prema otvorenom moru i jak. U početku na kopnu prolazno jugozapadnjak, a na Jadranu u noći i ujutru te ponovno navečer bura i sjeverni vjetar. Najniža jutarnja temperatura većinom između minus 5 i 0, u gorju i nešto niža, a na Jadranu od 1 do 6 stupnjeva. Najviša dnevna na kopnu između 8 i 13, a na Jadranu od 10 do 15 stupnjeva. Biometeorološke prilike će u unutrašnjosti zemlje biti razmjerno povoljne. Nakon hladnijeg jutra danju će tijekom sunčanih razdoblja uz nešto više temperature zraka biti ugodno za šetnju. Na Jadranu će uz više sunca nego u unutrašnjosti biometeorološke prilike biti povoljne. Mnogi će biti motivirani za izlazak na otvoreno, a vrijeme će podržavati dobru koncentraciju i raspoloženje.
A prije odjave jedna lijepa vijest. Premijer Andrej Plenković i njegova supruga Ana Maslač Plenković objavili su da čekaju treće dijete. Red je čestitati premijeru na prinovi. Drago nam je da radi na demografskoj obnovi, kad već ne radi na obnovi od potresa. Bilo je to sve u našim današnjim vijestima. Hvala na pozornosti i doviđenja.